Radio Marija je gospin radio koji je počeo svoj povijesni hod 1983. godine u Erbi, u malom mjestu u pokrajini Como u Milanskoj nadbiskupiji. Osobno sam to mjesto imala milost prošle godine i posjetiti i ono što me iznenadilo je tako jedno malo mjesto, iz tako jednog malog mjesta nikla je, rodila se Radio Marija koja danas djeluje na svih 5 kontinenata u preko 80 zemalja u čitavom svijetu. Znači Radio Marija je uistinu gospin radio, Božji dar za cijeli svijet, za svakog čovjeka. Kad je riječ o samome programu, onda bismo mogli u odnosu na druge Radio Marije izdvojiti, mi govorimo da Radio Marija ima 3 stupa svoga programa. Mi nismo radio koji je baziran ili prvenstveno informativni radio, zabavni radio, nego prvi stup našega programa jesu molitve. Molimo svaki dan u ritmu dana praktički, krunice, časoslov, Anđeo Gospodnje, podnevne molitve i svaki dan prenosimo svetu misu. Nedjeljom prenosimo 2 i to nastojimo prenositi iz različitih župa u Bosni i Hercegovini. To je možda isto naša jedinstvenost, odnosno na neke druge katoličke elektronične medije, da smo mi radio na terenu i s terena, dakle glas crkve s terena. Molitva nam je nekako krvotok i to nastojimo da svaki dan molimo uživo. 3 krunice svaki dan uživo, ujutru, popodne i navečer. Ujutru molimo za sve starije bolesti i nemoćne, popodne molimo za naše slušatelje i dobročinitelje, a navečer molimo za obitelji, sve koji su u potrebi. Druga posebnost jesu naše vjerske emisije, dakle teološke duhovne emisije, koje činimo na način kateheze i pouke, ne na jedan klasičan profesorski način kako nalazimo na teologijama, nego blizak narodu. Naši suradnici nastoje kroz naše vjerske emisije približiti sadržaj naše vjere, a sadržaj naše vjere nisu prije svega vjerske istine, nego sama osoba Isus Krist. Dakle, nastojimo govoriti na jednostavan, blizak način našim slušateljima. Dakle, vjerske emisije i treći stup našega programa jesu humanističke emisije. U to spada na svoj način sve pozitivno. Brak, obitelj, nacionalne teme, kultura, teme iz povijesti, iz zdravstva. Za razliku od Radio Marije i Bosne i Hercegovine, na primjer Radio Marija Hrvatska ima 40-ak suradnika, liječnika. Obzirom da su i naši slušatelji više puta starija populacija, onda im dobro dođe da neko, uvjetno rečeno, besplatno podijeli s njima neke svoje zdravstvene savjete. Dakle, to su 3 stupa programa Radio Marije i po tome su sve Radio Marije identične u svijetu. Svi 81% Radio Marije imaju taj identitet isti. Druga 3 stupa jesu informativne minute, jeste glazba i jesu duhovite minute. Dakle, ne želimo biti samo tako ozbiljan, pobožnost ne znači ne smijati se, ne biti radostan, želimo malo i nasmijati naše slušatelje. Sve dobar i
Radio Marija u Bosni i Hercegovini 2009. godine je registrirana kao laička udruga. Godinu dana poslije toga dobila je prvu koncesiju za Banja Luku i Sarajevo, a 8. prosinca na blagdan bezgrešnog začeća prvi put je emitiran 2010. godine program, tako da ove godine slavimo 10. rođendan Radio Marije. O velik je Bog, sve do Mariji blag. O velik je Bog, svi slavimo ga. Radio Marija je rasprostranjena, kad govorimo o svjetskoj razini, o svjetskoj obitelji Radio Marija, u preko 80 zemalja svijeta, a glede Bosne i Hercegovine svojim signalom pokriva pa nekih recimo 60% područja Bosne i Hercegovine, tu mislim na cijelu središnju Bosnu, zatim velike gradove kao što su Sarajevo, Mostar i Banja Luka i okolicu, te Žepče i okolicu. U perspektivi, dakle u budućnosti, vizija nam je da dobijemo nacionalnu koncesiju i što bi značilo da signalom pokrijemo cijelu Bosnu i Hercegovinu. Prema statistikama dosadašnjim, Radio Marija je jako slušan radio. Procjenjuje se u Bosni i Hercegovini da negdje 50.000 ljudi sluša Radio Mariju. Osim radio signala, postoji mogućnost da nas slušatelji slušaju preko interneta, odnosno web stranice www.radiomarija.ba, preko Facebooka. Hvala Bogu, često smo na terenu i na tom smo zahvalni. Većinom pozivamo se na karizmu Radio Marije, oslušavamo ostale Radio Marije u svijetu, ima ih 82. Većinom se reflektiramo na određene sadržaje koji su vezani za patrone svetkovine. Dolazimo na poziv župnika, ali naravno kada naš glavni urednik odredi da bi ta svetkovina mogla biti dobra za Radio Mariju, odnosno dobra za naše slušateljstvo, jer Radio Marija živi zbog svojih slušatelja, ne zbog nas djelatnika i zbog naše volje. Također pratimo sadržaje koji su vezani za tradicionalne kulturne sadržaje Hrvata katolika u Bosni i Hercegovini, gdje bi oni mogli pronaći se u tome sadržaju i da je taj sadržaj zapravo njima zanimljiv. Anđeo Gospod navijestio Mariji, i ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelo postala i prebivala među nama. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, sveta i slavna Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu, slavi uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Svim vjernim mrtvim pokoj vječni darujem, Gospodine, i svjetlost vječna neka im svijetli. Počivali u miru Božijem. Amen. Kad je riječ o Radio Mariji i njezinom identitetu, odnosno njezinim posebnostima, možda bismo ih mogli izdvojiti 5. Prva je da je Radio Marija u svom programu uvijek u suglasju sa učiteljstvom crkve.
nema potrebe nešto eksperimentirati, dodavati, otkrivati, biti napredna. Na ovaj način smo uvijek na izvoru crkve, dakle vjerni smo u učiteljstvu crkve. To je naša neka i sigurnost i stabilnost i lakoća. Dakle, ta vjernost. Drugo, Radio Marija je misionarski radio. Mnogi nas doživljavaju kao radio, pobožan radio koji se Bogu moli, to nam je do duše jako bitno, to je krvotok Radio Marije, ali mi smo u službi nove evangelizacije. Dakle, od drugoga Vatikanskoga i mi navještamo iznova Krista i malima i velikima i odraslima i onima koji su već dijelom poučeni i onima koji uopće nisu, s ciljem da se ljudi obrate. Zato je jako bitna nama kvaliteta programa da dotakne srce naših slušatelja kako bi se otvorili Bogu. Bez toga je nekako i cijela Radio Marija i njezina misija besmislena, nedovršena ako ne dotakne srce naših slušatelja. Treća naša posebnost jest vjera u providnost. Kao rijetko druga koja institucija u crkvi, mi živimo isključivo od dobrote i donacije naših slušatelja. Vjerujemo u Božju providnost i u dobrotu slušatelja. Nemamo dakle nikakvih reklama, nikakvih sigurnih prihoda, ne oslanjamo se i nemamo nikakve potpore sigurne, stalne, redovite u neku instituciju crkvi. Četvrta je naša marijanska duhovnost, i samo nam ime govori u naslovu našega radija da želimo služiti crkvi na način Marijin, jednostavan, skroman, tih, ali učinkovit, ustrajan, uporan, hrabar, odlučan do kraja poput Marije. I peta posebnost ili identitet Radio Marije jesu volonteri. Svi naši suradnici, imamo ih 40-ak nositelja emisija, rade volonterski, dakle bez ikakve naknade i njih pronalazimo posvuda od Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Katolici su svi, ali svi na volonterski način doprinose našemu programu. Javljaju nam se zaista svakodnevno slušatelji, dakle oni su različite dobi i uzrasta, od mladih do ljudi srednje dobi i starijih. Stariji su najčešće povezani sa molitvenim programom na radiju i redovito mole s nama krunicu, osobito onu u 16 i 15 koju svakodnevno prenosimo. Tu bih istaknula baš specifičnost Radio Marije jer sve krunice koje se mole na radiju idu uživo. Evo, odnedavno smo počeli prenositi uživo i preko Facebooka i doista je odziv slušateljstva se povećao i svakodnevno dobivamo komentare podrške, ljudi nam se javljaju sa svojim utiscima koliko im zapravo znači što smo s njima u njihovim i najtežim, ali i najradosnijim životnim trenucima. To i nama daje podršku, odnosno kao vjetar u leđa da nastavimo sa svojim radom. Ako bilo tko želi s nama surađivati, od profesionalaca, amatera, običnih ljudi, mi smo otvoreni za suradnju, bilo koji oblik. To dakle može biti i suradnja vezano za program ili neke zajedničke projekte. Najjednostavniji način je da nam se oni koji žele s nama surađivati jave putem e-maila na info@radiomaria.ba. Mogu doći osobno u naše prostorije na adresi Zagrebačka 18, 71 000 Sarajevo ili nas dobiti na redakcijske brojeve telefona u Sarajevu 033 263 055 i u mostarskom studiju 036 312 401.